odlomak iz Kur'ana gdje se to kaže A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Ja ejuhalladina amanu, Iza nudija lissalati min jevmin džumu'ati fas'au ila zikrillahi wadarul bay'i, Zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun, Sadakallahu azim. Allah naređuje i kaže, o vjernici, kada se petkom na molitvu pozovete, požurite i ostavite posao, ostavite trgovinu, ostavite dunjalu, pohrlite džamijama radi spominjanja Allaha dželešanu, to vam je neka znate bolje. I naša ulema, naši pravnici su odredili da onaj posao koji se uradi za vrijeme džume je haram. Ugovor koji potpišete za vrijeme džume je ništavan, nije validan, haram. Jer je potpisan u vrijeme kad nisi smio biti i potpisivati to što si potpisivo, nego si morao biti u džami. Toliko je petak značajan dan. Kod Allaha dželešanu je on najodabraniji mubarek dan u sedmici. Nijedan drugi dan on nije odredio da bude mubarek, samo petak, koji traje od četvrtka sa nastupom akšama do petka sa nastupom akšama. To je najbolje vrijeme u toku sedmice. Nama nije propisano da ne radimo čitav petak, ali ne smijemo raditi za vrijeme džume. Samo onaj ko, pogotovo muškarac, koji je spriječen da zaista ne može napustiti posao, pa u tom slučaju čak je dužan da traži drugi posao gdje bi mogao dobiti odobrenje od poslodavca da ode i dobavi džumu. Dakle, ako je to jedini posao koji mu je na raspolaganju, radit će taj posao, ali će tražiti onaj posao koji će mu omogućiti da obavlja džumu. Inače, ono što zaradimo u tom satu, to može da nam pokvari sve ono drugo zarađeno u toj sedmici. I nemojte da pravimo onu grešku koju su napravili Jevreji, kada je Allah dželešanu prokleo i kada je rekao u Kur'anu da je zbog toga pretvorio u svinje i majmune. Evo da malo čitamo ko nam je sve donirao. Tostić Vasim, Bošnjački Gazija 5000, Bošnjačka omladina, maša Allah, 2900 dolara, anonimni donator 2500 dolara, familija Kadribegić 2500 dolara, Rasim Toskić 2000, Mirza Čamil i Jasmina Hamza 1500 dolara, Mirzeta i Esed Hamza 1500 dolara, Damir Uremović 1500 dolara, Avdo Goletić 1500 dolara, Jusuf i Zuhra Ajan 1000 dolara, Ismet Pustović 1000 dolara, moj komšija iz Krasnice, Čevapđija, Faris Džihić 1000 dolara, Sanel Hot 1000 dolara, Hadžija Suljo Kvrgić 1000 dolara, Arif i Fata Brkić, $1000, Islamska zajednica bošnjaka u Jacksonville, Florida, $1000, Ahmetović Refi i Zinka Irman, $1000, Haris Vravac, $500, Zlata i Zijad Bektašević, $500, Ismet Pjetrović, još jedan moj komšija, $500, Miralan i Hadžer Delahmetović, je li Hadžer ili Hadžera? Hadžera, $500, Rafet Pjetrović, $500, Murat Borovina, $500, Bego Hadžibajramović, $500, familija Blambići, $500, Razija Kepla, $500, Aljo Goletić, $500, Jahić ili Jevrić Emir, za vjerovatno rahmetli hidajetu, ne znam kako, $500, familija Demirović, $500, Šukrija Lepnja, $500, Buljubašić Dževa, $300, Jevrić Izudin, $300, Zekir Husein, $300, Prcić Muharem, $300, Faruk Pašić, $250, doktor Ozan Khan Nazife, $250, Hakija Hrvačić, $250, Asim Čemalović, $220, Mirza Forto, $220, Safet i Sara Čatović, $200, anonimna donacija, $200, Edin Čekić, $200, Talić Hađo, $200, Emir Halilović, $200, Elvir Bektešević, $200, Dalijar Husein, $200, Bijelić Zahidi Haza, $200, Džašim Ahmet, $200, Bektešević Selve, $200, Sead Cerović, $200, Dževat Begović, $200, Nuredin Izet, $180, Hrapović Amila, $150, Delahmetović Elvira, $100, Jusuf Smula Ahmetović, $100, Kurtagić Ibrima, $100, Trbović Haris i Mirsada, $100, Gruda Mirsad, $100, Đerahović Mustafa i Alisa, $100, Ibrić Enver, $100, Emina Halimović, $100, Amina Bektašević, $100, Toft Gaylord, $100. Otkud Toft Gaylord, je li on ovdje? Ima jedan Toft Gaylord iz Čikaga, znam da je. Sejan Harambašić, $100, Džihić Faris, $100, Kapo Emin, $100, Hajrić Fata, $100, Demirović Neđi, $100, Spahić Sadeta, $60, Zubović Husein Zubko, $60, Prapović Haša, $50, Muamer Hođić, $50, Mevla Ahmetović, $50, Ajan Kemal, $50, Ferida i Amela Prašović, $50, Avdić Osman, $50, Čeković Mirsad i Mirsade 20, Dizgarević Smaj 20, Salma Tabaković 20, Lejla Tabaković 20, Halik Abdul 10. Evo, došli smo do 47.950 dolara. Tekvir! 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 Vas Allah nagradi, jedna mala skupina, ali odabrana, može da uradi puno kad je nijet iskren, čist i kad su ljudi odlučni, kad znaju zašto daju. Znate li ko ne daje? Znate li ko ne daje, a ima? Reći ću vam na kraju ko daje, ko ne daje, a ima. Evo ovako, iz Čikaga, mašallah, iz Čikaga, sa pozivnog broja 630, ja mislim da je anonimni, 100 dolara. Zatim, evo ga opet iz Čikaga, mašallah, sa pozivnog broja 224, Rahima, Đolota sa Ismetom i sinovi Eldar i Hamid, 200 dolara. Za umrle, što je rekli smo prihvatljivo i preporučeno za umrle, Hamid i Šečka Bečirović, 100 dolara. Zatim, također iz Čikaga, Šačir i Paša Đolota, 100 dolara. Zatim, evo vidite moji džematlije, Sead i Fadila Okić iz Čikaga, 100 dolara. Hajra Okić iz Čikaga, također moji džematlije, 100 dolara. Vidite, braćo i sestre, kako ovaj novi način i ova tehnika i ova televizija i ovaj internet pomaže. Najvjerovatnije da će ovo biti u buduće mnogo više korišteno i da će možda donacije dolaziti u budućnosti možda i više preko televizije i preko interneta nego i ovako. Hvala vam svima. Evo vidite, telefon neprestano zvoni. Ermin i Šejla Čavčić iz Sijetla, Washington, 100 dolara. Damir Husamović, je li ovo greška? I selam i mene, Damir, i alejkum selam, Damire, je li ovaj iznos? Damir Husamović se javio, on je koordinator za New York ispred Febe i daje 2000. Tekvi! Damire, da te Allah nagradi, ti si bio moj džematlija u Čikagu, sad si prešao ovdje, tamo si davo i ovdje daješ. Prema tome nije više važno gdje smo, važno je šta smo. Dakle, rekli smo da ćemo vam dati odgovor ko ne daje, a ima. Naravno, ne daje onaj ko ne ima, ne može dati. Ali ima i koji ne daju, a imaju. E, zašto to ne daju? Zato što ne vjeruje da će im se vratiti. Onaj ko ne daje, a ima, ne daje zato što ne vjeruje da će mu Allah Đelešanu to vratiti na sudnjem danu. Da vidimo, može li on s kim doći? Je li ispravan odgovor? Da idemo mi. Kakva je spremna? Kakva je spremna vojna? E, da vidimo imamo li ovdje što nismo pročitali. Nismo čitali, ja mislim, Suljo Pirija 200, Ahmet Vučetović 100, Šačer i Kaša Đolota, to smo čitali, Sead, Hajra, Anonimni, to je smo čitali. Muhammed Mula Ibrahimović 100, Firuz Kebir 1000, Elvis Kukaj 900, Ljanjević Emin 700, Kvrgić Suljo 1500, Kvrgić Sedi 1000, Suljo Pirja. Gdje nam Suljo pobježe? Suljo Pirja 200. Evo ovako, imamo jednog našeg brata iz Ajove, Fazlo se zove, Fazlo, eselamu alejkum. Javi se Fazlo, bojno slušamo te. Zove se Fazlo Šukić iz Ajove. Fazlo. Dakle, Fazlović Šefi. Iz kojeg grada zoveš? Iz Dimojna. Iz Dimojna? E da te Allah nagradi. Da te Allah nagradi i hvala ti što se javio. Da uživo progovorimo i da se uživo... Hvala ti puno da te Allah nagradi. Eto, ti si okrenuo pravi kanal večeras. Okrenuo si pravi kanal. Daj Bože da i drugi Bošnjaci koji su kod kuće i koji imaju mogućnost da prate ovu New York bosansko-američku televiziju, da okrenu pravi kanal, a pravi kanal večeras je ovaj kanal. Bosansko-američka televizija. Evo, još preko telefona vidite Safet Halilović iz Čikaga, džematlija moj, jel tako, $100. Hakijan Mulić iz San Diego, $500, ja mislim da znate neki Hakiju, to je Bajram Efendije brat. Emin i Eldina Ljaljević sa pozivnog broja 347 donira $500, značajne donacije, mašallah, dolaze preko telefona. Evo mojih prijatelja Nijaz i Mensura Berberović iz Irija, Pensilvanija, daruju $200, Selame Mehdiju i Mehdiju Demirovića. Da vas Allah nagradi, Nijaz i Mensura. Šetko i Zejna Čavčić iz Sijetla, Washington, doniraju $100. Ismar Karabegović iz Astorije, New York, donira $500. Maša Allah. Tekbir. Tekbir za ove sve naše bošnjake što nas gledaju preko televizije i interneta. Tekbir. Da je Allah nagradi. Oni kao da su ovdje sa nama. Iako nas dijele možda i 1000 milja, ali srca su nam bliska. Ideja nam je ista, nijet nam je isti, da opstanemo ovdje kao muslimani i mi i naše buduće generacije. Da se ne zastidimo svoje djece na ahiretu. I da nam ne bude draži dunjaluk od ahireta. Jer ovaj dunjaluk ćemo svi ostaviti, napustiti i sa sobom